Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas krećemo sa mol ljestvicama. Krenut ćemo isto kao u duru sa C molom. Znači tamo smo krenuli sa C durom, znači isto imenim molom ćemo krenuti sa C molom. I sada ću odsvirati, znači jednom desnu, jednom lijevu i zajedno svaki od 12 tonaliteta. C mol. Više puta svirati desnu ruku, preporučujem recimo 3 puta za redom bez greške desnu, pa lijevu, pa zajedno. Idemo na cis mol. Desna ruka. Znači, tri vrste mol ljestvice, znači prirodni, harmonijski i melodijski, a mi na klaviru uglavnom sviramo harmonijski. Znači, evo, to sam samo htio napomenuti i krećemo dalje na dis mol, odnosno na es mol. Znači, to može biti i dis i es. Znači, desna ruka. Thank you.
ćete imati prstome za svaku ljestvicu, tako da vam to može biti neki brzi šalabahter. Ako, ako svirate neku ljestvicu, ne možete se sjetiti, pogledajte samo ovdje i to je to. Ako nemate slučajno doma, recimo priručnik. F mol, desna. I lijeva i desna sa drugim prstom.
Ljestvica, znači vježbajte više puta desnu ruku, više puta lijevu i više puta zajedno. I možete si odrediti recimo jedna ljestvica dnevno. Ili evo koliko imate vremena i volje, to je to. Evo sad imate sve na jednom mjestu, pogledajte si prstome, vježbajte i to je to. Lijep pozdrav, hvala na pozornosti.